Kočnice, tempomat, svi vitalni dijelovi kamiona MAN zagrebačke firme Marin Promet, koji je u petak oko 9:30 na odmaralištu autoputa A3 sijao smrt, bili su ispravni, objavio je danas Jutarnji list. Jutarnji navodi da je očitanjem digitalnog tahografa ustanovljeno da je vozač sa mjestom prebivališta u Zagrebu porijeklom iz Tuzle od trenutka kada je krenuo s odmarališta kod Županje, gdje je odmarao nakon što je krenuo put Zagreba iz Beograda, u kojem je utovario građevinsko ljepilo u vrećama, prevalio 140 km i stalno je vozio brzinom od 90 km na sat sve do trenutka udara u auto zagrebačkih oznaka. Upravo taj podatak ukazuje da je vozač sve vrijeme koristio tempomat, jer je nemoguće da bi nogom na papučici gasa čitavim putem održavao istu brzinu, ističe Jutarnji list. 59-godišnji Ivo F. policije u razgovoru rekao da je skrenuo da bi natočio gorivo. Umjesto da je smanjio brzinu, on je brzinom od 90 km na sat ušao na odmaralište. Prvo je udario u teretnjak zagrebačkih registracija i nastavio se dalje kretati kroz prostor benzinske stanice, gdje je naletio na pješake. Dvije žene, 26-godišnjakinja i 28-godišnjakinja, od siline udarca odbačene na asfalt, a kamion je nakon toga udario u dvije 14-godišnje djevojčice. Po nalogu Opštinskog državnog odvjetništva u Sisku određeno je toksikološko vještačenje krvi uzete od Ive Filipovića. Alkotestom je ustanovljeno da vozač nije bio pod utjecajem alkohola. U petak je uhapšen, a juče je predan u pritvor. Za krivično djelo za koje ga terete namjerno izazivanje saobraćajne nesreće, zapriječena kazna je od 3 do 15 godina zatvora.